Gospodine predsjedniče, zajednička vanjska politika Europske unije nejasan je i pomalo maglovit pojam, a riječ koherentnost sigurno se na nju ne može primijeniti. Zajednička stajališta rijetko postoje osim na deklaratornoj razini, a stavovi se definiraju uglavnom tako da takozvane velike države članice zastupaju svoje ekonomske interese, manje ih slijede s vremenom. Iz toga nema poštenja, a ni snage. Pa nas tako i vide. Situacija u Bosni, položaj Makedonije, a posebno ruska invazija Ukrajine potvrđuju ovo. Nemamo rješenja. Koristimo diplomaciju kao jedino oružje, a ekonomska snaga Europske unije, naše jedino pravo oružje, naše divizije, ostaje uvijek u rezervi. Zajedno sasvim sigurno Europska unija ima mogućnost ozbiljnog utjecaja na svijet oko sebe. Ovako partikularno postajemo neozbiljni i nevjerodostojni i tako se i osjećamo. Hvala.